The number you have dialed is not in service. Dobro večer i dobrodošli u Stav, emisiju Mreže TV u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme. I večeras imamo vrlo zanimljive teme, pa se nadam da će zvoniti 060-500-501. Večerašnja prva tema, prijedlozi Živog zida. Naime, Klub zastupnika Živog zida i Snage u Hrvatskom saboru novinarima predstavio svoju inicijativu kojom bi riješili problem demografije u Hrvatskoj. Pa vas pitamo, može li se s takvim mjerama popraviti demografska situacija, koje rješenja vi smatrate izvedivima i je li to uopće izvedivo ili je samo maštanje bez pokrića, konkretne mjere ili bacanje prašine u oči biračima. 060-500-501. Večerašnja druga tema, rekonstrukcija vlade Republike Hrvatske. Naime, rekonstrukcija vlade je sasvim izvjesna, naročito nakon lokalnih izbora. O njoj se već naveliko razmišlja u kabinetu premijera Plenkovića, njome se bave u HDZ-u, a izvjesno i u Mostu. Vas pitamo, tko je od ministara podbacio, a tko zaradio svoje mjesto u vladi? Kako ocjenjujete rad ministara u vladi od 1 do 5? Koga mijenjati, a koga ostaviti? Koliko ocjenjujete suradnju HDZ-a i Mosta u vladi? Izrazite svoj stav jasno i glasno u programu Mreže TV. 060-500-501. Idemo na prvu temu nakon reklama. Budite uz nas. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Da, ovo je Stav, emisija Mreže TV, emisija u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme. Broj telefona je 060-500-501. Molim lijepo, predstavite se odakle zovete i molim da unutar 30 sekundi pokušate izraziti svoj stav na određenu temu. Prva večerašnja tema je prijedlozi Živog zida. Naime, Klub zastupnika Živog zida i Snage u Hrvatskom saboru je novinarima predstavio svoju inicijativu kojom bi riješili problem demografije u Hrvatskoj. Bazira se na prijedlogu zakona o posebnom porezu na imovinu kreditnim institucijama gdje bi, kažu oni po nekim projekcijama, oko 2 milijarde i 517 milijuna kuna godišnje ubrali i taj novac usmjerili ka demografskim mjerama, svakako na povećanju naknade za novo rođenčad, vrtiće, osnovne škole. Kaže, svako od njih dobilo bi 70.000 kuna prema ovogodišnjem prirastu koji iznosi oko 37.000 novorođene djece, naglasujući kako demografska kriza je jedna od gorućih problema u Hrvatskoj. Jedan od glavnih argumenata je zapravo da hrvatsko društvo umire dok imamo u državi jedan od najstabilnijih bankarskih sustava u Europi i svijetu. Poznato je da porezi na banke i kreditne institucije su bile na snazi, barem privremeno, u većini europskih zemalja, a u nekima su i dalje na snazi s puno višim postotkom nego što, evo, predlaže Živi zid. Mi vas pitamo, jesu li to zapravo konkretne mjere ili samo bacanje prašine u oči? Izvedivo ili maštanje bez pokrića? Može li se takvim mjerama popraviti demografska situacija? Koja rješenja vi smatrate izvedivima? 060-500-501. Da čujemo i vaš stav. Halo, dobra večer. Odmah je to i stav zapravo i prema Živom zidu. Dobra večer, gospođo Višnja. Slušam. Evo vaša kolegica, odnosno vaša televizija, svaku večer prije vaše emisije govori nemate pravo šutjeti. Pa vas lijepo molim, gospodin Vicko, dozvolite mi da govorim, nemojte me prekidati. Samo ako ćete biti unutar onoga što je moja kolegica i rekla. Dobro. Ajmo. Slušam. Ovako, ovaj Sinčić,
dakle predsjednik ove stranke Živi zid i njemu slični, očiti su primjer evo šta se nama događa u ovoj Hrvatskoj. Ti dečki do izvjesnog vremena nisu imali ni za kavu. I sad zamislite vi da se oni usuđuju ovakve prijedloge dati. Pa to je, ja ne znam, to je pomalo pa perverzno, jel da? Kome? Ko će radi djecu? Tko će rađat djecu? To mene jako interesira. U ovoj situaciji u kojoj smo mi danas. Znači, to će činiti upravo socijalni slučajevi da se domognu 70.000 kuna koliko oni već predlažaju. To će napraviti probi svijeti, jebi vjetri i tako dalje. I to je zapravo, nije rast nataliteta, to je propast svih nas koliko nas još ostalo. Hvala vam lijepa za vaš stav, gospođa Višnja. 060-500-501. Čini li se vama, kao gospođi Višnji, da to baš i nije neka velika korist ili su ovo vrlo zanimljive konkretne mjere koje će trgnuti i druge mjere? Zato jer ako se potaknu određene mjere pa se uzme svake godine taj lijepi novac od banaka, 2 milijarde 517 milijuna kuna, namjenski usmjeravati prema djeci i njihovim roditeljima, kako se vama čini taj prijedlog? Halo, dobro večer. Dobro večer. Tko je? Ante Županović iz Rogoznice. Ante, slušamo vas. Gledajte ovako, gospodin Vičko. Kad sam ja vidio prijedlog ministarstva da predlaže 115 milijuna kuna za demografiju, ja sam se smija. Dakle, pa sam rekao sam ovako sebi, trebalo bi 11 milijardi i 500 kuna. I 500 milijuna kuna. 11 milijardi i 500 milijuna kuna. Da bi jedan stručnjak 5 dana posljed mene, neki doktor profesor rekao da treba 7 milijardi kuna. A gospodin Plenković se ruga. On se ruga sa mladima. Šta će napraviti za 115 milijuna kuna? Niti papire. Niti papire, gospodine Visko, ni papire. Kako vi onda smatrate ovo, znači ovo je puno veća i... Znači, prijedlog Živog zida je dobar. Uh-huh. Znači, uzeti bogatima koji kradu ovu zemlju i dati u ministarstvo, pa onda neka to bude bar 2 milijarde kuna, a ne sramnih i jadnih 115 milijuna kuna. Dakle, samo malo, gospodine Visko. Dakle, premijer Plenković se ruga, on se ruga sa mladima. On ne misli ozbiljno. Ako vi to kažete tako. Hvala vam lijepa za vaš stav, Ante. 060-500-501. Da čujemo. Kako su ovo? Ovo su konkretne mjere, vrlo zanimljiv postotak ili samo bacanje, recimo, prašine, to onako figurativno, u oči biračima. Halo! Dobro večer. Dobra večer i vama. Đuro iz Đakova. Slušamo, Đuro. Pa ja mislim da vi ne postupate prema onom što je na prije emisije napisano. Jel? Da, evo, sad ću vam samo reći jedno. Ova gospođa Višnja iz Zagreba, ona već provocira nekoliko emisija, a sad naziva zastupnike Mosta sa jebi vjetrima. Dobro. A vi je niste prekinuli. Ne vidim razloga zašto. Aha. Vi smatrate da je i to uvredljivo? Pa ne znam, mislim. Sad bi ja trebao reći vama. Dobro, ja se ispričavam. Ja se moram ograditi od svega toga, ali kako da ja njoj zabranim? Uopće da bude u eteru? Pa prekinite je kad počne tako ružno razgovarati. Aha. A dobro. Konstantno vrijeđa. Pazite. Dobro, Đuro, hoćete vi... vrijeđa. Pardon. Državu Hrvatsku. Da. Državu Hrvatsku i sve što je Hrvatsko. Pa neka ide više u Srbiju. Evo, sad vi, Đuro, radite isto što i ona, jel da? I što ću ja sad? Ajmo se svađati. Zauzmite stav. Izrazite svoj stav. Jasno i glasno. Jesu li ovo zanimljive konkretne mjere koje predlaže Živi zid i rješenje? Halo. Ili... Halo, dobro večer. Dobro večer, Marica. Slušamo. Pa ovak, ja mislim da oni to bez veze predlažu, jer ko će da novce za to? Mislim, ja bi da
hoću dobiti na izborima, rekla da svaka majka dobije po 300.000. Da li rekli su vrlo jednostavno, dakle oni imaju prijedlog zakona o posebnom porezu na imovinu. Pa porezu na imovine. Kreditnih institucija. Ili on hoće sebe otplati onaj kredit koji nije otplatila njegova gospođa. Od kreditnih institucija, to nisu naše banke. I šta, banke se poberu, odu, a gdje je naša banka? Od koje će onda uzima porez? Od koga će uzimati Živi zid? Oni samo nešto izmišljaju, mislim, ne znam kako tak ljudi mogu svašta izmišljati. A mislim, onaj ko hoće imati djecu, imat će. Ja imam 6, nije mi je niko ništa dao. Radila sam, nisam dobila dječjeg, jer sam imala kakti 100 kuna ili 200 više nego što je bio prosjek, pa nisam dobila. Davala sam, radila sam, davala sam za stan, nisam ga dobila kao što su drugi. I sve, a svoju djecu nisam nikada dobila, a majke današnje imate, i mogu vam reći, ima ljudi što su dobile otkaz, falilo je godinu dana, da idu u mirovinu ili nešto, da ne budu na cesti, a žene su rodile, pošto imaju 3 godine do roditeljskog, po 3 djece i 15 godina su doma. Em na bolovanju i sve, nisu nikada radile, imaju 15 godina staž. Mislim da to isto nije pravedno. Hvala. Ko hoće ima djecu, ima za sebe, a ne za državu. Hvala vam lijepa, Marice, za vaš stav. 060-500-501. Da čujemo i vaša razmišljanja i vaš stav o tome. Halo, dobro večer. Dobro večer. Tko je? Pavelić Blanka. Blanka, odakle zovete? Iz Zagreba. Slušamo pozorno. Pa podržavam prijedlog Živog zida. I još bi ovako oporezovala sve saborske zastupnike da od svojih plaća moraju davati određeni postotak kao kaznu za svoj nerad, za svoje nečinjenje, dok god u državi Hrvatskoj ima beskućnika, dok god u državi Hrvatskoj ima ljudi kojima je isključena struja, voda, grijanje i koji nemaju za kruh. Svi saborski zastupnici bi trebali plaćati kaznu za svoje nečinjenje, jer to ti ljudi koji su dovedeni na rub propasti su rezultat njihovog nezalaganja. Mladim ljudima koji imaju obitelji i žele imati više djece, dati sigurna radna mjesta, stanove u najam sa mogućnošću otkupa, s povoljnim kreditima i kamatama, da ti mladi ljudi mogu stati na svoje noge neovisno o svojim roditeljima i da svojim radom, poštenim radom, podižu svoju djecu. Ovo sve što se dešava, ko se zna dobro laktarit i ko zna bit sa strane uzet, taj će profitirat, a onaj ko ne zna, taj će biti jadan, gladan i svakaki kukat. Pjevači će pjevat dobrovoljne koncerte za životinje, za djecu, za bolesne i tak dalje. A sve bi to trebali političari rješavati sve te probleme. I dok god ima takvih problema u ovoj našoj maloj, jadnoj državi, oni bi trebali plaćati i to kakav porez od svoje plaće, da im se skida, ne samo nedolazak u Sabor. Hvala vam lijepa, Blanka, za vaš stav. Nemojte mi zvati jadnu državu. Nemojte mi državu Hrvatsku zvati jadnom. Nemojte, molim vas. Sve, samo nismo jadni. Ili? Halo, dobro večer. Dobro večer. Tko je? Ja sam u Eteru, Željko. Željko, slušamo vas. Željko iz Stubice. Što se tiče demografije, svaka mlada obitelj, mladi bračni par, dobro, mora planirati prema svojim mogućnostima koliko može imati djece, a ne se oslanjati na pomoć od države. A šta onda 5-6 komada, 7-8 i šta onda poklje? Socijalni slučajevi, hodat po pučkim kuhnjama, tražit pomoć od Caritasa, na čiji teret? Da, ali ovo je jedna dugoročna mjera, ovo Živi zid, ja sam barem tako iščitavao, da je to jedna dugoročna mjera koja će osiguravati sve bolje i bolje uvjete. Ništa neće osigurati, ništa. Slušajte, ja sam u ovoj državi za svoje 2 djece nisam dobio ni lipe. Prosjek mi je premašivao 20 kuna, ni lipe nisam dobio. Svaka mlada obitelj, mladi bračni par neka planira prema svojim mogućnostima
koliko djece može imati, a ne se oslanjati na nečiju tuđu pomoć. Sve su to ovoga fraze, pitanje kako će danas, sutra uopće to biti. Hvala vam lijepa, Željko. Pozdrav svima u Stubici. Halo, dobro večer. Država se brine jer ima sve manje i manje poreznih obaveznika. Sve manje i manje radno sposobnog stanovništva. Sve manje i manje ljudi koji su potpisali ugovor sa ovom državom i koji će poštivati Ustav Republike Hrvatske. I tu je onda veliki problem jer jednostavno država mora imati određenu količinu građana, građanki i građana, da bi opstala. Halo, dobro večer. Dobra večer. Tko je? Ivan. Slušamo. Pa evo, Romi imaju puno djece, a skromno žive. Kako Romi mogu imati puno djece? Ko želi imati puno djece, ta ima puno. Ko ne želi, nema. Smatrate li da bi država trebala imati ovakvu poticajnu mjeru i evo, kaže, banke bi trebale se oporezivati na godišnjoj razini? Za ovake, bi trebala imati za ovake kao što je Đapić i Bujanes. Oni i tako ne mogu praviti djecu. Ha. Hvala vam lijepa, Ivane, za vaš stav. Poštovanje, živjeli. Zanimljivo, tako, ali nije tema ovog našeg raspravljanja. Porezi na banke i kreditne institucije su poznate Europskoj uniji. Prema ovom zakonu koji predlaže Zivizid, to jest uskoro će doći i uputiti ga na saborsku proceduru, godišnje bi oporezivale u iznosu recimo 2 milijarde i 517 milijuna kuna, a novac bi bio usmjeren na demografske mjere, svakako na povećanje naknade za novo rođenčad, standard vrtića, osnovnih škola. No, sigurno bi išlo i na više. Halo, dobro večer. Dobro večer. Tko je? Opet Ante iz Ogodnice. Slušamo, Ante. Ma ja slušam ove govornike prije mene. Dobro. Ma ja sa tim ljudima. Ako je hrvatska vlada, odnosno ministarstvo demografiju, govorilo o tome da treba stvoriti novac, odnosno kune, pa onda kažu da je 115 milijardi milijuna kuna dovoljno. A mi dobro znamo da se ne može bez kuna omogućiti mladima da stvaraju djecu. Da li evo čujete argumente, one ko hoće imati djecu bez obzira pa bio ovakav ili onakav? Bogatima, uzmimo onima koji su pokrali, uzmimo imovinu. Stvorimo novac, stvorimo 10 milijardi kuna, 7 milijardi kuna i dajemo tim obiteljima. A ovi govornici prije mene vjerojatno daju podršku toj vladi pa kaže šta ti mladi, kako će mladi bez kuna stvarati djecu, kako će? Jel mislite vi da ja nisam u pravu, gospodin Visko? Hvala vam lijepa, Ante, za vaš stav. Halo, dobro večer. Da čujemo i vaš stav. Dakle, prijedlozi Živog zida su vrlo konkretne mjere ili po vama prazno slovo na papiru? Izvedivo ili maštanje bez pokrića? Kako ćemo provesti zakon nad bankama koje, kažu, evo, nisu u Hrvatskoj čak niti u vlasništvu većine Hrvatske države, a kamoli firmi iz Hrvatske. Hoće li one sve otići kada vide da će se biti oporezivano ili jednostavno porezi na banke i kreditne institucije postoje i u drugim europskim državama. U većini europskih država su bile na snazi, sad su još ostale kod nekih i niko se nije žalio. Ali mi imamo poprilično zanimljiv stabilan bankarski sustav dok država itekako pati. Halo, dobro večer, to je građani. Halo? 060-500-501. Kako vam se čini ovaj prijedlog? Može li se takvim mjerama popraviti demografska slika i situacija u Hrvatskoj? Koja rješenja vi smatrate izvedivima? Halo, dobro večer. 060-500-501. Podsjetimo, Klub zastupnika Živog zida i Snage je u Hrvatskom saboru predstavio svoju inicijativu kojom bi riješili problem demografije u Hrvatskoj, financiranje demografije. Kako su istaknuli, pripremili su prijedlog zakona o posebnom porezu na imovinu kreditnim institucijama koji će uskoro uputiti u saborsku proceduru. Radi se, kažu oni, o projekciji od 2 milijarde i 517 milijuna kuna godišnje, a taj novac bi usmjerili na demografske mjere. Halo. Dobar večer. Čujte, ovo je sve prazno s vama. Nemojte reći. A vaše cijenjeno ime?
treba prvo dati posla mladim ljudima. Da imaju plaće, da ne idu države van, a onda će biti svega. Vi smatrate da zapravo poticaj... Stara baka preporuča. Znači, poticaj je u industriju, u proizvodnju. Dobro, hvala Bog, živjeli. Ne da se baka, ona po svome. I što je u redu. 060-500-501. Treba li financijski pomoći ljudima oko djece ili zapravo raditi dobru radnu okolinu, dobro okružje za djecu? Halo? Dobro večer. Halo? Dobro večer. Dobro večer. Slušam. Ovdje Željka iz Zagreba. Željka, samo hrabro. Mislim da je najosnovniji problem, što je prije mene rekla jedna gospođa, radna atmosfera. Da se mladim ljudima omogući da dobiju posao, da pošteno rade, pa svako živo biće želi imati djecu. Ali ne da mu neko milodare dijeli ili da mu plaća to što će imati djecu, nego da on svojim radom može, da može imati djecu, odgajati ih, učiti raditi, učiti voliti ljude i domovinu. A kažem, najosnovniji problem je zaposlenje. Znači, vi govorite zapravo o jednoj plodnoj atmosferi u cijeloj državi, a onda će djeca doći sama po sebe. Da, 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 baš tako. Dakle, sve ove mjere bi i sve ti novci zapravo trebali usmjeravati sve, onda u... Sve one komisije i konzultanti i plaćanje, to sve neka padne u vodu, nego treba se država i vlada i predsjednik, predsjednica založiti da ne bude nezaposlenih ljudi u našoj zemlji. Hvala vam lijepa za vaš stav. Pozdrav Željka. 060-500-501. Kako vi doživljavate ovakve prijedloge Živog zida? Kako Željka kaže, jesu li to milodari za djecu ili su poticaji? Gdje zapravo se onda i može napraviti vrlo Halo? Zanimljiva situacija. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam valjda bila u enteru prije. A ne znam, ja nisam vas čuo, gospođo. Da, ali ja sam čula razgovor svoj i od gospođe, nema veze. Jel me sad čujete da, dobro? Da, slušam. Vaše cijenjeno ime? Ok. Ankica iz Segeta. Vama lijepi pozdrav. Hvala. Vrlo rado vas slušam kad imam vremena. Hvala. Pozdrav svima i pozdrav Živom zidu. Meni je jako drago da se zauzimaju za mlade. U moje dom pa se niko nije zauzimao, a ja imam 71. Ako nismo bili, neću sad govoriti u prošlosti. I smatram da svako dijete u Hrvatskoj, pogotovo u današnje, da je vrijedno da ima majku pored sebe i da ne trebaju one danas svoju djecu malo ne zapuštat, nego odlazit na posao sa mjesec dana, kao što sam ja morala. No, međutim, postoji drugi problem, da neko ih možda to iskorištavaju ili gledaju na drugi način. Ali pozdravljam i mislim da mi, to sam jedan put, ja se jako malo kad javljam, mislim da u Hrvatskoj imamo toliko dovoljno, a možda premalo za djecu i to bi trebali svi. Svi pomoć da mladima bude bolje i da nas da ne odlaze kao što sam ja ili možda moji vršnjaci morali otići. Puno pozdrava vama i Hrvatskoj i neka brinu za mlade. Onda mi stari nećemo plakati. Hvala vam lijepa, Ankice. Pozdrav svima u Segetu. Eto, čuli smo što mislite o prijedlozima Živog zida. Naša večerašnja druga tema je rekonstrukcija Vlade Republike Hrvatske. Mnogi dobro obavješteni kolege, novinari kažu rekonstrukcija Vlade sasvim je izvjesna. Prema izborima čak vrlo bliskima HDZ-u, najčvršće pozicije Vlade imaju, čućemo nakon reklama. Budite uz nas.
Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Dobrodošli natrag. Da, ovo je Stav, emisija Mreže TV u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme. 060-500-501. Večerašnja druga tema, rekonstrukcija vlade Republike Hrvatske. Tko je podbacio, a tko zaradio svoje mjesto u vladi Republike Hrvatske? Kako ocjenjujete rad naših ministrica i ministara od 1 do 5? Koga mijenjati, a koga ostaviti? Naime, rekonstrukcija vlade sasvim je izvjesna. O njoj se već nekoliko mjeseci šuška, razmišlja u kabinetu premijera Plenkovića, njome se bavi i u HDZ-u, ali i u MOST-u. U ovom trenutku može se predvidjeti tek da će na dnevnom redu biti, ne znam, u rujnu, nakon lokalnih izbora i ljetne stanke u radu Sabora. A njen opseg i sadržaj uveliki će odrediti i rezultati lokalnih izbora, kažu. Prema izboru iz vrha HDZ-a, najčvršće pozicije u vladi imaju potpredsjednica vlade, ministrica gospodarstva, gospođa Dalić, pa potom ministar vanjskih poslova Davor Ivo Stier, te ministrica kulture Nina Obuljen Koržinek. Jako dobra i kotira i ministrica za demografiju, obitelj, mlade, socijalnu politiku Nada Murganić, a čini se i ministar državne imovine Goran Marić. E sad, što će biti kada se raspletu neke stvari za vrijeme lokalnih izbora? Hoće li Plenković i dalje imati potporu HDZ-u? Hoće li MOST napadati kao što sad napada recimo Zdravka Marića i traži njegovu smjenu? Ili će se položiti? Hoće li Tolušić jedan biti od najpopularnijih članova vlade unutra? Što vi kažete? Tko je podbacio u ovim mjesecima pred nama, a tko je zaradio svoje mjesto u vladi? Kako ocjenjujete rad naših ministara od 1 do 5? 060-500-501. Govorimo o radu vlade Republike Hrvatske i našeg predsjednika vlade Andreja Plenkovića. Dobra večer. Halo? Dobra večer. Dobra večer. Tko je? Gospod Vicko, Marija je iz Dubrave. Slušamo, Zagrebačke. Marija. Evo, slušam vas pozorno svaku večer. Obožavam vaše emisije. Hvala. Imate lepa dobre teme. Ali ja bi povodom prve teme, ako mogu. Slušam. Ja svakom preporučam da nemaju djecu. Evo, iz vlastitog iskustva, da sam znala da je to toliko teško, toliko mukotrpno za tu djecu i poslije unučad, ne bi nikad rodila djecu. Evo, toliko mi je žao i toliko teško. Evo, otišao mi sin u Irsku sa svojom djecom da tamo živi i, jer ovdje nemaju uvjeta. Dobro. Pola obitelji pa je ovdje to, ostalo. Pa zar je to za žalost što je čovjek otišao na bolje? Je na bolje. Ma vratit će se, pa vratit će se čovjek. Ono, možete vi otići njemu u Irsku, što? Pitanje engleski je kako mu je bolje. Oho, čujte, srce potiš mu je sigurno na ovoj strani. Pa to je u redu. A pa unuci to je, da ne govorim. Pa dobro. U Zagrebu se rodili i vole svoj Zagreb. Pa što, pa nije tu sad problem. Pa danas vam ljudi odlaze svuku da raditi. Hvala Bogu da ima posla na svijetu gdje ima posla na svijetu. Pa zašto ne? Pa se onda dođe trošiti novci u Hrvatsku. Pa nije to. Pa nemojte mi tak, demo. Joj, da sam znala, ne bi ga rodila. E, tako je. To kažem svakom. Evo, još unuci me za sada slušaju, ali djeca me nisu htjela slušati. O, pa dobro, pa nije to tako strašno. Da znate što sam ja svojim roditeljima. Je, to vam je, gospod Vitko, najstrašnije. Kad vam djeca pate, onda je to jako, jako teško i strašno. Marija, samo hrabro. Hvala vam lijepa za vaš stav. Pa ja rekao, sad će gospođa Marija reći, treba još više novaca uzeti bankama, ovo ono, ili treba uopće razgovarati. Da, a ona kaže, ajme meni, da sam znala ne bi imala djecu. Halo, dobra večer.
060-500-0501. Večerašnja druga tema je zapravo rekonstrukcija vlade Republike Hrvatske. Kojim ministrima dajete prolaznu ocjenu, smatrate da su dobro napravili svoj dio posla, koga nećemo, a i po vašeme, ne bi trebali vidjeti nakon, recimo, lokalnih izbora, nakon ljetne stanke, nakon nekih pretumbacija? I hoće li izdržati zapravo suradnja HDZ-a i Mosta u vlade? Što vi mislite? Halo, dobro večer! 060-500-501. Mnogi su iznenađeni što emisija još uvijek traje. Da, danas smo krenuli pola sata kasnije, pa onda i završavamo pola sata kasnije. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, samo hrabro. Tko je? Ne, ja sam jako hrabro. Dobro. Ovako. Baš je cijenjeno ime? Rođena u Zagrebu. Dobro. Rođena. I ovoga, nemam gdje stanovati. Dobro. Jer mi roditelji imaju mali stan, pa sam podstanar. Dobro. E, i onda što se dešava? Dešava se to da nemam nikakva prava, jer me gazda gdje stanujem neće prijaviti, samo boravišno. Da. Recite, jeste ikad pokušali razmišljati o nekom drugom gradu u Hrvatskoj? Ne. Pričam, ja imam 60 godina. Dobro. Nego pričam o mladim ljudima. Dobro. Me razumijete? Da, ja vas i razumijem, oni da. Gube, i oni gube pravo jer ne mogu stanovati kod svojih roditelja. I podstanari su. I onda pristaju na ilegalno podstanarstvo. Tako je. I onda krše zakon. Ništa oni ne krše zakon, nego gazda. Ne, a oni isto krše zakon. To vam je tako, gospođo. Niste se predstavili, pa ne znam kako da vas oslovim. Ali, znate ono, da prihvaćate takvu igru, onda u toj igri uvijek onaj slabiji gubi. To je definitivno. Je li onda za Živi zid dobro da je on potaknuo ovakve mjere, pa rekao, to pitamo? Ne. Nego sad je u pitanju i malo djece, nema pravo. Rođeno tek, eto, 7 mjeseci. Dobro. Nema pravo na ni jednu lipu. Što? Eto. I onda gdje smo mi? Da. Hvala vam lijepa što ste potaknuli raspravu o ovome, iako nam to nije večeras tema. 060-500-501. Da čujemo tko je podbacio po vama, a tko zaradio svoje mjesto u nastavku vlade. Halo, dobro večer. 060-500-501. Ako ćete tužne priče iz djetinjstva, ja vam imam tako tužnu priču da bi se rasplakali sam tako. Ali čemu? Znate ono, što nas ne poždere, to nas ojača. Halo, dobra večer. 060-500-501. Joj, da, ja sam živio u nekom čudnom vremenu kad je bilo ono, kada vam je najteže, onda počnete pjevati. Ali to očigledno baš i nije sad moderno. Halo, halo. Koga mijenjati, a koga ostaviti? Slušam. Halo, dobro večer. Dobro večer. Ne bi ja sad o vladi koga mijenjati, koga ne nego mijenjati. Nego što bi vi? Nego bi ja ovoga... O što? Sve promijenila. Vi bi rekonstruirali vladu Republike Hrvatske od temelja? Sve. I od Bandića i od svih ovih. Gospodin gradonačelnik grada Zagreba nije u vladi Republike Hrvatske. Ali ja bi sve njih. Ja vi bi i njega ja mijenjali. Pa svako večer vas slušam. Gospodin Vicko, to je prestrašno. Da, djeca i omladina stvarno nemaju zapošljenja, nemaju ništa. Kako nemaju? Pa imaju. Nemaju. Ma nemaju imaju. Gdje. Prije smo imali tvornice, radili smo, gradili smo. Pa sad imamo start-upove, imamo privatnike koji rade ludi posao, imamo ljude mlade. Imamo privatnike koji nas ovako, vidite, dovedu kako su nas doveli. Ne, ja poznam samo mlade ljude koji imaju velike firme koji vam zapošljavaju, visokostručno obrazovane ja ljude. Ja sam radila u firmi, gospodin Vicko, i velikoj firmi. Prodana je za 1 kunu. Nestala je. Radili smo za Amerikance. Dobro. Prodali smo se nisam za 1 kunu. Nisam čuo vaše cijenjeno ime. Gospođa Đurđa. Gospođa Đurđa, kakva to veze ima s prijedlozima Živog zida i rekonstrukcijom vlade Republike Hrvatske? A Živi zid podržavam. Dobro, Živi i njihove zid mjere? Podržavam. Oni su u pravu. Oni su u pravu. Ti mladi su u pravu. Čak je i Pedar u pravu. Dobro. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa za vaš stav. E, to je odlično stav. Idemo dalje.
Druga tema, rekonstrukcija Vlade Republike Hrvatske. Imate li svoje mišljenje i svoj stav o određenim potezima koje je Vlada Republike Hrvatske, to jest ministri i ministrice, u toj vlade napravili? Pa sad vi imate neko mišljenje ko bi trebao ostati, tko je čvrsto zacementirao svoje mjesto u vladi. Budu li kandidati za kojih stoji izravno i premijer, predsjednik HDZ-a Plenković na lokalnim izborima postigli dobre rezultate, to će ga sigurno jačati u liderskoj poziciji u stranci i dati mu veći manevarski prostor kod promjena ministara. Što ćemo s Mostom? Halo, dobro večer. Je li ta koalicija dobro slaže vama? Kako vi mislite da su do sad radili? Halo, dobro večer. 060-500-501. Halo. Dobro večer. Malo smo pojačali zvuk na televizoru, pa imamo jeku. Tako ne možemo razgovarati. Halo, dobro večer. 060-500-501. Nemojte mi reći da vam to nije zanimljiva tema i da nećete reći svoje mišljenje o ministricama i ministrima. Halo? Halo? Dobra večer? Ništa. Da čujemo. Koga treba promijeniti u vladi? Ko vam se uopće nije dopao i ti njihovi potezi uopće nisu dobri? A koga bi htjeli i dalje vidjeti da vodi svoj resor i da napravi dobre stvari, dobre stvari. Da. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer. Halo, dobro večer. Tko je? Halo, dobro večer, Eleonora iz Svete Nedelje. Eleonora, dobro večer i dobrodošli u naš program. Dobro večer. Ovako, mogu dati svoje mišljenje. Što se tiče naše vlade, mislim da gospodin Plenković, da ga nije bilo, trebalo bi ga stvoriti, jer to je jedan fini gospodin, jel? Dobro. Fini gospodin koji sve u miru u odnosu na Milanovića, njegove arogancije i svega, jel? Možemo ga usporediti sa Sanaderom? Da. Sa gospođom Kosor? Da. Idemo još dalje? Ne možemo ga usporediti ništa. On je stvarno individua za sebe poseban, dobro, jel? Dobro. A što se tiče gospodina Tolušića, taj treba da ostane i u buduće, u bilo kojoj vladi, koja god da bude, jel? Dakle, smatrate da je to pravi čovjek na pravom mjestu i da su svi njegovi potezi baš sigurno, ono umije? Sigurno, jer šta je napravio za ovih par mjeseci? Mislim da nije to napravio niko ni za ovih 15 godina, jel? Ako ćemo reći iskreno. Dobro, dobro. Tako? Dakle, vi imate svoje mišljenje i to trebate... Evo, i gospodin Evo. Marić iz Nekretnina. A, gospodin Goran Marić. Da, tako dobro. Je, da. Dobro. Evo. Hvala vam lijepa, Eleonora. Pozdrav svima u Svetoj Nedelji. Halo. Dobro večer. Dobro večer, Vladimir. Dobro večer, Vladimire. Slušam. Evo, ma ja večeras slušam od određenih osoba tu. Da. Kako treba mladim ljudima naći posao, kako su bez posla i tako dalje. Ja sam jako žalostan da su ti ljudi toliko neinformirani. Pa zar oni nisu čuli kako Hrvatska traži radnu snagu, nema radne snage, hrvatski poslodavci žele uvesti radnu snagu i tako dalje. A ovi govori i plaću kako mladima treba dati naći posao. Pa posla ima, samo ko hoće raditi. U našoj državi zaista ima posla, tko hoće raditi. I ja sam star čovjek pa radim, pa zašto ne bi radio, pa... rad oplemenjuje čovjeka na kraju krajeva. Dakle, vi smatrate da nije problem u tome što nema posla, nego ima problema s onim ljudima koji ne žele ili ne mogu zato jer nemaju određenu spremu, stručnu spremu, znanje? Ljudi ne žele. Sretnete mladog dečka u gostioni, on sjedi, pije tamo, ne znam, Coca-Cola, dao mu je čača novce i tako dalje. Pijete gdje radi, kaj ne radim nigdje. Pa kako, nema posla. Pa ako ima posla tamo i tamo, pa neću ja za 3000 kuna raditi, pa molim vas lijepo, on radi, voli sjediti u gostioni da ne zaradi ništa, nego da zaradi 3000 kuna. Zapravo su roditelji krivi, jel da? Pa naravno, što im daju pa naravno, pa mi smo krivi, roditelji... Novac kvari djecu samo tako. Da. Da, da. Dobro, Vladimire, hvala vam lijepa za vaš stav. Dobro večer. Dobro večer. Tko je? Božidar iz Zagreba. Slušam, Božidare. Vidite, gospodine Vičković, ja smatram da ova naša vlada zaslužuje ocjenu 4, 4,5. Ona je sastavljena od zbilja vrhunskih stručnjaka, počevši od gospodina Plenkovića i nadalje. Oba dvojica Marića, gospodin Štigir, gospođa Galić, gospodin Tolušić,
da samo nekoliko od njih spomene, su stvarno špica špice u političkom životu Hrvatske. To što ovaj SDP na njih kuku i motiku diže, to je druga pripovetka, oni ne znaju šta bi, pa onda se to na taj način ispucavaju. Kad su bili na vlasti, nisu napravili ništa. Meni jedino što se u toj vladi ne sviđa i tu bi jako volio da smijene ministricu kulture, gospođu Obuljen. Prvo radi toga što vuče, slobodno to dalje govorim. No, slušam vas. Vidite, prvo radi toga što vuče onaj kriminal iz onoga Hrvatskog audiovizualnog centra, pa to je plus riješeno. Financiranje stvarno filmova koji ne predstavljaju kulturu Hrvata. Ali pa zar se Božidare nije to riješilo? Pa sad je ovaj, Rafaelić VD. Da, govorim da je to rep koje ona vuče po meni, znate. Pa jer ako može SDP napadati gospodina Marića da vuče rep iz Agrokora od prije 3 godine, dobro, onda zašto ne bi ja mogao tako isto napraviti, jel? Aha, aha. Dobro, tako. Dobro. E sad još samo da vam da završim, neću vas dugo više gnjaviti. Znate, ovaj posljednji slučaj sa Marulićevim danima u Splitu koje je Ministarstvo kulture financiralo i koji prikazuje jednu Frđevu najogavniju i najčišću pornografiju, mislim stvarno da nema veze sa kulturom i ako gospođa ministrica to može financirati, smatram da bi sama trebala dati ostavku. Hvala vam lijepa, Božidare, za vaš stav. Evo, to je toliko s moje strane. Hvala. Poštovanje, živjeli. Zanimljivo. Rekonstrukcija vlade sasvim je izvjesna. Tko je podbacio po vama, a tko zaradio svoje mjesto u vladi? Halo, dobro večer. Dobro večer. Tko je? Čujemo. Ankica ponovo, prvi put da sam uspjela 2 put vas dobiti. Bravo, Ankice. A zvala sam valjda, nadam se da mi neće Brežić ni telefon otkazati. Slušamo. Još jedan put. Ja se želim vratiti na staru temu i stvarno mi je jako važno da mladi, jako znam da puno njih, što je rekao gospodin sad prije mene, možda bi mogli dobiti posao, ali tako su odgojeni da traže neki posao koji možda nisu opće svjesni šta traže. Ja sam sa 15 godina iz Domaja u Koprivnicu, to je 10 kilometara, išla skoro pješice. Brinula se za moga slijepog brata, plaćala školu. Sve mogu dokazati. Danas živim u Segetu gdje me svi okolo pitaju se samo zato što sam živjela u Njemačkoj. A u Njemačkoj sam živjela, ali sad ovo nema veze jedno s drugim. Nego još se jedan put vraćam na temu. Za mlade meni je jako važno da djeca u Hrvatskoj budu sretna, da država brine za njih. A što se tiče politike, mi svi znamo šta se dešava. Ja sam Hrvatica, rođena u Hrvatskoj. Ja nisam dobila jednu grudu zemlje. Moja mati je morala prodat kravu pisavu da bi porez platila, a 7 djece nas je bilo, kad je tata umro, meni je bilo 9,5 godina. Samo želim objasniti šta se je dešavalo, samo zbog toga što moj otac možda nije bio htio biti komunista, a bio je partizan. Dobro, Ankice, hvala vam lijepa za vaš stav. Dakle, stvari i okolnosti što djeca ne žele raditi ili smo ih mi loše naučili? Ili su takve okolnosti? Rekonstrukcija vlade Republike Hrvatske, imat ćemo mi još vremena i tema o tome. Dakle, imate li vi prijedlog za temu, slobodno je pošaljite elektronskom poštom. stav@mreza.tv je dobra adresa. Pogledajte emisiju i sutra u reprizi ili na www.mreza.tv. Imate lijepi pozdrav od programsko-tehničke ekipe, moje osobno. Želimo vam ugodan vikend i naravno gledajte dalje Mrežu TV. Laku noć! We'll be right back.